Pozdravljam Gordanu Buljan Flander, dobrodošli. Dobar dan. Pozdravljam Miju Roje Đapić, psihologinje, autorice, možda najlakše i najjednostavnije tako vas predstaviti. Pardon. Gospođo Flander, knjiga progovara o sudbini, odnosno sudbinama djece koje se nalaze u visoko konfliktnim odnosima roditelja koji su zapravo nerijetko u brakorazvodnom procesu. Govorite o psihološkim posljedicama na djecu. Da. Dakle, mi to znamo onako paušalno, ali konkretno što to znači za djecu koje se nađu u toj situaciji? Pa ja bih najprije rekla da sam razvod po sebi ne mora biti štetan za djecu, da štetnost razvoda ovisi o tome koliko su roditelji u konfliktu. To pokazuju mnoga istraživanja. Roditelji, nažalost, u svom međusobnom obračunavanju, u svojoj međusobnoj mržnji, u osveti, u tuzi zbog razvoda, često ne vide dijete. I to dijete ne samo da ima posljedice kratkoročne, da mora udovoljavati jednom i drugom roditelju, da postane roditelj tom roditelju jer brine o njegovim potrebama, da gleda kako će primiriti mamu i tatu da se ne svađaju, nego dugoročno to dijete ima jednu lošu sliku o sebi, to dijete više ne zna prepoznati vlastite emocije, vlastite potrebe jer je naviklo udovoljavati roditeljima. Niti obitelj, niti vrijednosti obitelji. Niti vrijednosti obitelji. I onda se pitamo sa 15, 16, 17 godina zašto nam je to dijete takvo.